Aktivnosti na izgradnji roditeljske kuće u Tuzli počele su 2019. godine, a kamen temeljac je položen sredinom 2021. kada se i očekivalo da će vrata ove kuće biti otvorena iste godine. Međutim, sve je to odgođeno zbog pandemije koronavirusa i poskupljenja građevinskog materijala i do 80%, što su i bili glavni razlozi zastoja u izgradnji. Daljne aktivnosti su se odvijale usporenom dinamikom, no ipak glavni investitor na ovom projektu izgradnje Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka uspjelo je sve to privesti kraju, tako da je projekat izgradnje roditeljske kuće ušao u treću završnu fazu izgradnje. Mi se radujemo nekako tom trenutku. Projekat je imao svoje faze, probleme na cijelom putu od pandemije COVID-19 koja je usporila cijeli proces izgradnje, pa ne znam, poslije je došla ova cijela ekonomska globalna kriza gdje su poskupljenja građevinskog materijala došla. Tako da evo, ali zahvaljujući zaista dobrim ljudima, evo i državi Kuvajt, vladi, federacije, Ministarstvu federalnom rada i socijalne politike, vladi Tuzlanskog kantona, UKC-u Tuzla, nekako smo uspjeli svi zajedno proći kroz ovaj proces i doći do ove neke završne faze. Sada smo u trećoj fazi izgradnje, to su oni unutarnji radovi i vanjsko uređenje. Ove prve dvije smo napokon završili, one su bile i najobimnije i najzahtjevnije. Tako da, evo, privodimo nekako kraju, svakodnevno smo na gradilištu, radovi su onako poprilično zahuktali, da to sve na vrijeme završimo i evo, ako Bog da, vrata roditeljske kuće na proljeće otvaramo za naše porodice. Sa velikim iščekivanjem otvorenje roditeljske kuće čekaju djeca i roditelji koji su trenutno u procesu liječenja, medicinsko osoblje te iz Udruženja djece Srce za djecu oboljelu od raka. Roditeljska kuća se nalazi u krugu UKC-a Tuzla, prostire se na 400 kvadratnih metara koja će između ostaloga obezbijediti roditeljima i oboljeloj djeci psihosocijalnu pomoć koja je jako bitna u liječenju jer je sam proces jako težak i nerijetko dug. U roditeljskoj kući moći će se smjestiti do 5 porodica, gdje će osim smještaja roditelja, djeca oboljela od malignih bolesti, pored bolničke imati i svaki drugi vid pomoći. To naravno zavisi sve od trenutka. Mi kada govorimo o liječenju djece, nikada ne možete znati koliko ćete u jednom trenutku. Njihovo zdravstveno stanje u stvari diktira cijeli taj proces. Mi unutar kuće imamo 5 smještajnih jedinica gdje može istovremeno 5 porodica boraviti. Nama zaista se nije, po iskustvu iz roditeljske kuće u Sarajevu, tamo imamo 10 smještajnih jedinica. Nikad nam se nije desilo da zafali nekome apartman ili smještaj, tako da ne vjerujemo da će se i u Tuzli isto tako desiti. Mi smo uradili studiju prije samog početka izgradnje i to su sasvim dovoljni kapaciteti koji mogu pokriti potrebe odjeljenja u Tuzli. Jako je važno da je jedan ovakav objekat jako blizu klinike, on je u biti u samu kliniku za dječje bolesti UKC-a Tuzla. Jako je važno da djeca imaju na dohvat ruke medicinsku brigu i njegu, jer mi unutar roditeljske kuće pružamo samo ne medicinsku, to je psihosocijalnu podršku. Tako da uvijek će biti tu bolnica, njima na dohvat ruke ukoliko trebaju nešto, tako da... Nam je drago što smo uspjeli u tome, nam je zaista pomogla i vlada kantona i UKC koji su nam obezbijedili jednu takvu parcelu, to jest zemljište uz sami ulaz na dječju kliniku. Medicinsku pomoć najmlađim pacijentima oboljelim od malignih bolesti, kojih je na godišnjem nivou od 12 do 15, pružaju poslenici Odjeljenja za hematologiju i onkologiju Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla. Trenutno se na ovom odjelu u procesu intenzivnog liječenja nalazi oko 20 djece. Oko 60% tumora kod djece čine akutne leukemije, tumori centralnog nervnog sistema i limfome. Blizina roditelja i članova porodice u procesu liječenja igra bitnu ulogu, zbog čega je roditeljska kuća od velikog značaja za roditelje i djecu oboljelih od teških bolesti.